Ono zašto smo ovdje danas, dakle, obnova od potresa i prvi i drugi potres ostavili su traga na 3 naša objekta. Dakle, to su objekti Jovičić, Turina i Fišer. Ovaj lokalitet ima 4 bolnička objekta. Ona empatija i stupanj empatije koje pružate prema vašim bolesnicima. Obišao sam i kao neurokirurg niz bolnica u Europi i svijetu i doista mogu svjedočiti da u vašoj zdravstvenoj ustanovi ta jedna pažnja, briga, ne samo prema djeci, nego i roditeljima koje se pruža u tim iznimno kompleksnim okolnostima kada je nečije dijete bolesno je vrlo, vrlo važno. Stoga evo i moj mali doprinos danas, jer osim toga što ćemo obići obnovljenu infrastrukturu, obići ćemo i naše male pacijente i na taj način još pružiti na neki način znak naše pažnje i naše posvećenosti njihovim problemima.